Okupilo se tako vodstvo Poljoprivredne komore regije Istočna Hrvatska, kako bi pred novog ministra poljoprivrede otišlo s najvažnijim zaključcima. Niko se ne mora obračunavati sa nikim, samo treba činjenično stanje. Mi danas nemamo mlijeka. U trgovinama kupujemo mliječni pripravak. A gdje je hrvatsko mlijeko koje se izvozi? Znači, mi želimo samo činjenično stanje i da to, znači, naši građani da se ne truju, nego da vide šta je to mliječni pripravak od praha i od vode, a šta je to domaće zdravo mlijeko. A tako i meso, tako sve i ostalo. Mi ovdje danas imamo sastanak, znači regija Istočna Hrvatska, to je 5 slavonskih županija koje čine preko 70% hrvatske poljoprivrede. Hrvatska poljoprivreda nije na koljenima, nego ne može funkcionirati. Mi nudimo rješenja, postavljamo pitanja, od ministra očekujemo da da odgovore i to je jedini put da se mi počnemo izvlačiti iz ove situacije. Mi imamo evo danas 11 pitanja za ministra. Prvo i osnovno je, znači, opstanak sela. Slavonsko selo je, nije da je propalo, nego gotovo nema stanovnika, ne zvone zvona na uzbunu, nego nema više ko ni na sprovodić. Znači i ovo sada još što je ostalo poljoprivrednika, da se to spasi. To su poljoprivrednici koji znaju rad, ostvaruju rekordnu proizvodnju kvalitetnih proizvoda. Znači mi nismo socijala, nismo invalidi, nego ostvarujemo rekordne prinose i želimo samo živjeti od svog rada. To mora napraviti politika. Politika koja mora braniti interese svake proizvodnje, znači i u poljoprivredi i u ostalim granama, a prvo i osnovno, znači u proizvodnji hrane, to jest poljoprivredi. A sve ostalo ide, znači, iza toga. Znači, mi kao proizvođači nismo konkurentni. Prvo i osnovno imamo velike kamate ulaznih troškova. Znači, kod nas su kamate od 10 do 12%. Drugo, znači, raznim ulaznim troškovima koje ostale članice razvijene, znači, u Europskoj uniji nemaju. Znači, PDV i ostalo balansiranje, to je vrlo, vrlo jednostavno napraviti ako ima političke volje. Formulirali su to u 11 ključnih pitanja, među kojima određena zbog težine situacije i manjka vremena idu u prvi plan. Evo, imenovan je novi ministar, kao Hrvatska poljoprivredna komora prvi dan je već postala čestitala, dakle, na imenovanju ministra i uputila zahtjev za hitnim sastankom na kojem želimo razgovarati prije svega o statusu Hrvatske poljoprivredne komore i o određenim problemima koji jesu u poljoprivredi. Dakle, radi se o mjeri 4 koja je raspisana, o kojoj još se ništa ne zna. Radi se o Zakonu o poljoprivrednom zemljištu i imamo doista i o trženju poljoprivrednih proizvoda. Dakle, imamo puno toga o čemu razgovarati, jer nažalost s prethodnim ministrom o svim tim temama nismo imali mogućnosti razgovarati. Evo, mjera 4 držimo da nije dobro napravita. Dakle, da, koja mjera 4? Mjera 4.1.2 i 4.2.1. Dakle, upravo mjera koja je trebala pomoći najviše obiteljskim gospodarstvima u investiranju, dakle proširenju gospodarstva, nabavku gospodarskih objekata, strojeva, mehanizacije, ona je napisana za velike sustave, što nije dobro. I vidimo po nekakvim prvim odlukama da ti novci odlaze pojedincima. A nas je doista 100.000 ljudi koji dobivaju potpore, dakle onih aktivnih poljoprivrednika koji proizvode. Također državno poljoprivredno zemljište riješeno je za velike sustave. Prošli ministar je riješio 100% zemljište koje je bilo predviđeno za velike sustave. Oni su dobili ugovore na 20-50 godina. Ono svo zemljište što je predviđeno za obiteljsko gospodarstvo nije riješeno ništa. I on neki ugovori koji su bili na 10 godina, oni više ne vrede, istekli su. Dakle, svi su ti ugovori produžavaju na godinu dana, što je neodrživo i u takvim uvjetima je nemoguće poslovati. Očekujemo od ministra da svog mandata riješi ovo zemljište koje je predviđeno za obiteljska gospodarstva i da izmijeni zakon i da na takve natječaje ne mogu ići veliki sustavi.
Kod mjere 4 rekli ste da ne tražite poništavanje natječaja nego svojevrsnu reviziju. Mi kao Hrvatska poljoprivredna komora smo, dakle, tražimo, gledamo što je direktiva tu napravila. Direktiva je jasno rekla, a evo vidimo i sad izvješće Europske komisije za prošlu godinu, da u tom razdoblju je preko 6% bilo pronevjere i upravo se povodi na tome, dakle, kod umjetnog stvaranja određenih pogodnosti za povlačenje sredstava novaca. Dakle, i u Hrvatskoj se doista tu puno napravilo, dakle, od jedne tvrtke nastalo je više manjih tvrtki, pa onda imamo novo osnovane tvrtke, to direktive ne prepoznaju. Dakle, smatramo kada bi se to sve eliminiralo i držimo da bi gotovo svi oni prošli koji su se prijavili i vjerovatno bi još i ostalo novaca za, ne bi se čak ni sve potrošilo. Izjavio sam već nekoliko puta, nadam se da će ministar poljoprivrede i ova nova vlada koja je došla temeljiti razvoj poljoprivredne proizvodnje na OPG-u. Suludo je to ne raditi jer 98% koji su upisani u upisnik poljoprivrednih proizvođača su OPG. Slično ističu i čelnici određenih udruga. Nijednom ministru više ne dajemo 100 dana, nijednom ministru ne dajemo vrijeme za razmišljanje, mi mu nudimo partnersku ruku da zajedno idemo rješavati probleme, jer do sad nismo imali sluha. Svi ministri koji su do sad bili su i prepotentni ili prepametni, na kraju hrvatsku poljoprivredu su bacili na koljena, gdje iz gliba se teško izvući. Ovom novom ministru nudimo ruku suradnje, dajemo mu šansu da uz njegovu teoriju i našu praksu to usuglasimo i da probamo ići naprijed, da konačno hrvatska poljoprivreda ne mora ovisiti o traktorima na cesti, ne mora ovisiti o stranim lobijima koji lobiraju uvijek od naših ministara radi njihovih proizvoda koji postaju, jer Hrvatska je trebala za njih biti samo potrošačka zona. Mi smo proizvođačka zona. Ako Slavonija ne može živjeti od poljoprivrede, da li će Istra jedna ili dolina Neretve ili ne znam bilo koji dio Hrvatske drugi moć proizvesti ono što se može u Slavoniji? Nećemo dozvoliti nikome da uništava slavonsku poljoprivredu kao što ju je Jakovina uništio. Zbog čega tražio sam i stav koordinacije je bio da Ružica Vukovac bude ministar poljoprivrede, ne zbog njezne da je ona poljoprivredni agronom ili nešto, nego zato što je ona doktor poljoprivrede, pošto ima svoju farmu, pošto je zna šta je poljoprivreda, šta su problemi, šta je imati i šta je nemati. A najteže je shvatiti nekome šta je nemati, koji ima puna usta, pune džepove i koji se razbacuje i njemu nije stalo do hrvatskog seljaka. Mi imamo negdje za 30% smanjenu proizvodnju zbog prevelikog uvoza, jer bivše ministarstvo je dozvolilo stranim i našim lobijima da uvoze robu upitne kvalitete. Ako vam jedan krumpir iz Poljske dođe za 60 lipa, ja vas pitam tko će u Hrvatskoj se uopće usuditi da ide u proizvodnju kad je repromaterijal 3 puta skuplji nego u njihovim zemljama. Ministarstvo novo i hrvatska vlada, ako se ne posvete domaćoj proizvodnji, ako se ne okrenu prema OPG-ima, nažalost i oni su kratkog vijeka. U kakvom odnosu su pojmovi trgovačka i proizvođačka zona u Hrvatskoj najbolje svjedoče voćari. Ja samo krećem od sebe. Evo, hvala Bogu, dočekao sam u toj branši 40 godina zajedno sa svojim ocem. Znači da ove godine slavimo 40 godina od kad je kod nas prva jabuka u našem domaćinstvu posađena, odnosno krenio je otac sa 4 hektara, danas imam 24. Nažalost, onda i sa 4 hektara mi smo bili gazde, a danas sa 24 ja sam samo rob i robijaš svega ovoga. Što očekujemo od njega? Prije svega da se svači rad vrednuje. Jer mi ne možemo imati danas uhljebe, valovaše i ne znam šta sve ne po ovoj državi, a ja ću tamo sa 24 hektara svoga voćnjaka biti nečiji robijaš i raditi za ništa. Odnosno, ja samo kad kažem, ja imam 2 sina, jedan na poljoprivrednom fakultetu, jedan u poljoprivrednoj školi tu u Brodu. Ja samo kažem, djeco, što shvatite prije da ovdje za vas kruha nema, prije ćete se snaći. Jer ja vam kažem, sa 24 hektara voćnjaka ja danas preživljavam. Ja sam nekad sa svojim ocem bio gazda i mogli smo stvoriti što smo htjeli sa svojim radom, a danas ne možemo ništa. Iz kojeg razloga? Vi samo otiđite u neki trgovački lanac,
I danas pogledajte da je jabuka u trgovačkom lancu 10 do 12 kuna naša jabuka. A nečija naranča koja je, Bog dragi znao dakle je uvežena, 4 kune. Pa gospodo draga, ko mi tu pogodujemo? Nekome ko uvozi naranču i prodaju po 4 kune, a našu jabuku držite 10 i 12 kuna. A ja za tu jabuku, za prvu klasu koja je brana u rukavicama i ne dozvolim ni da ju muha, da oprostite, zapljuje. I pazim kako ću staviti onaj boks i gajbu, dobijem 1,80 kuna. Među prvim su po teretom uvoza pali svinjogojci koji danas ističu da postoje mehanizmi da ih se zaštiti. Ja dolazim iz općine Gundinci, proizvodnja mi je do 1000 tovljenika, znači bavim se samo tovom. Obrađujem 6 hektara zemlje i do sad je to nekako išlo, međutim u zadnje vrijeme proizvođači tovljenika su na koljenima. Još prije 6 godina smo upozoravali resorno ministarstva koja su se evo mijenjali i ovi zadnje 4 godine nije bilo pomaka. Svinjogojska proizvodnja u poslijeratnom razdoblju je bila oko 1 000 000 tovljenika, danas je pala ispod 500 000 i jednostavno ništa se ne rješava. Na koji način da se to poboljša? Jedino da sjednemo s ministrom i da vidimo da ona razdoblja, evo kao što je i sad i u jesen, da se na neki način smanji uvoz. Ne možemo uvoz definitivno zabraniti, ali može se na neki način smanjiti da bi mi svoje proizvode plasirali. Evo, u zadnjih 6 godina stalno je padala cijena i dogodio se ovaj jesenji krah kad je počelo u 10. mjesecu cijena naglo padat. Evo sad trenutno je euro po kilogramu za proizvedenog tovljenika. Mnogima ljudima od jesena su ostali tovljenici, čak su po 250 kila, oni će to morati dati u bescjenje i izlaza nema ako ne bude ministar se obratio nama malima i vodio računa na malima proizvođačima, a to je, mi smo uvijek zagovarali da mali proizvođač može živjeti solidno od 50 krmača, 1000 tovljenika i sa 50 hektara zemlje. Mi ne možemo razgovarati na selu o nekim velikim farmama jer nemamo zemlje i bili bi prisiljeni kupovati hranu od velikih proizvođača, a to bi bio potop za nas. Je li to danas samo stvar političke volje? Ima li država mehanizam da zaista ograniči uvoz, konkretno kad su svinje? Vidite, država sigurno ima. Ako imaju druge zemlje u našem okruženju i vode računa o svojim proizvođačima, sigurno može i naša država napraviti. Evo samo primjer, mi smo prošle godine malim korjacima krenuli izvazati u Srbiju tovljenike i bila je zadovoljavajuća cijena, međutim oni kad su vidjeli da je kako je stanje na tržištu, digli su prelemane i mi sad jednostavno više se ne možemo uklopiti sa tim izvozom. Ostali smo prepušteni sami sebi. Evo, zahvaljujući ovdje u našoj Brodsko-posavskoj županiji imamo 2 privatna mesara koji nam uzimaju robu, da njih nema mi jednostavno ne bi mogli nikom prodati. S druge strane, evo sad na istoku naše županije i širi se dalje, privatna firma otvara mesnice gdje je 80-90% uvozna roba. U Hrvatskoj poljoprivrednoj komori ističu da ih je ministar Romić spreman primiti u najkraćem mogućem roku. Tada će mu i uručiti 11 ključnih pitanja, ali i svoje prijedloge kako probleme rješavati.